Lijep pozdrav svima, evo malo kišnog dana, znači snimali smo sunčan, vjetrovit i ovo je kišni. Pa nije cijeli dan vjerovatno, jer iako je sve moguće, moguće je da će i padati i danima, moguće i da neće. O tom vidjet ćemo, svašta je moguće. Međutim, htjela sam vam ispričati, evo imali smo jedan komentar koji kaže da je susjed od Darka bio u Irskoj i vratio se upravo iz Irske. Ne znam koliko će se to moći vidjeti ili neće. Evo ovdje, znači, radio je u kuhinji, dobivao plaću 1400 eura i plaćao je sobu od 800 eura koju je dijelio sa još dvojicom Brazilaca. Bio je u Dublinu, koji je, kaže, grad kriminala. Uglavnom, za njega je Irska bila zona sumraka. Našao je sad ovdje posao za 4500 kuna, živi u svojoj kući, kaže da je Hrvatska raj na zemlji. Naravno, o tome smo evo pričali više puta, da se u Irskoj nisu, ne mogu naći svi fantastično i ne mogu svi živjeti puno bolje nego što bi to bilo u Hrvatskoj. Pogotovo je to problem ukoliko živite u gradu kao što je to Dublin, što mi nismo nikad stvarno preporučili nikome da ide tamo, jer je ovdje sve veći i veći problem smještaj. Mi to puno puta ponovimo i kažemo, ne znam koliko to u Hrvatskoj mogu shvatiti tu problematiku. Evo, ovo je jako dobar primjer po kom se može vidjeti kakav je to problem. Znači, čovjek je živio u sobi sa još dvije osobe i plaćao je 800 eura. To je stvarno, stvarno daleko, daleko pretjerano i previše i nema nikakvog smisla. Mi uvijek kad pričamo o svom životu, naglasimo da ne žive svi ovako, da neki čak žive i ne čak nego, neki žive i bolje, neki lošije. Puno faktora igra ulogu. Naravno, jedan od njih je čista sreća, znači naći se u pravo vrijeme, na pravom mjestu. Pa onda je isto, dakle, vrlo, vrlo bitno i presudno je stanovanje. Mi smo imali eto sreće da taj problem nemamo. Nije za usporedbu stvarno naš rješenje, nije za usporedbu jer je praktički, eto nisam, ne znam, uglavnom je eto pravilo da je problem naći stan. A možete ga i naći, a onda je strašno skupo i tako to. Dakle, ako uspijete nekako to riješiti, znači ako su dvije osobe, partneri koji nemaju minimalne plaće, već nešto malo više, ne žive u Dublinu, dakle žive negdje, idealno je pronaći posao negdje gdje je smještaj jeftin, naravno. Smještaj može biti jeftin, može se pronaći kuća za... Da, za sve to treba vremena. Treba jako puno vremena. Ti nemaš vremena, jer tamo imaju posao 24 sata i oni te iskorištavaju maksimalno dok si tamo. Jer u kuhinji, to je prvi posao koji radiš u Irskoj. To je najgori posao u Irskoj. Dakle. Ti nemaš vremena, ne bi čak traži drugi posao. Jako je bitno biti uporan, recimo spreman na sve, treba, ne može svatko se baš jako dobro snaći. To je tako logično i normalno. Stvarno mislim da, međutim, rješenje za stanovanje je problem. Ima i tu ovdje kompanije ili neke firme gdje te iskorištavaju ako, ne znaš, letiš u firmu i ti jednostavno tamo moraš raditi za minimalac dok se ne snađeš bolje. Ali zato ima i firme koje posluju bolje i tvoje iskustvo ili nešto, neko znanje ili završiš neku školu
i u godinu dana ti možeš, tebi može plaćena rad. Puno toga. Ima puno razlike jer ima puno poslova gdje oni jednostavno moraju nekog imati ko će obavljati taj posao. Ne mogu sve sami. Jako je teško s tim bazičnim plaćama imati kvalitetan život, zato što je taj problem vječito prisutan, stanovanje. Da, ako ti imaš posao u Atlonu, a živiš u Bolviju, to nek imaš tamo... Ne, obratno, ako živiš u Atlonu, a radiš u Bolviju, bi bilo dobro. Pa ne, jer baš, u Atlonu, jer moraš putovati. Moraš putovati, sad vremena, vlako. Da, malo je. Dva, kako sve, teško. Radiš, teško je naći posao dobar u blizini stana. To je vrlo veliki problem. I onda imaš komplikacije, moraš mijenjati stan, a još ako imaš i djecu, sve to skupa, dođe problem. Zato je u početku bitno naći posao, a onda sve ostalo prilagoditi tom poslu. Idealno je uvijek u malom gradu naći dobar posao, jer u malom gradu su niže cijene, puno niže cijene. Dakle, cijelu kuću u malom gradu možete unajmiti za u malom gradu, ako nema puno poslova, ti imaš veliku konkurenciju za dobiti taj posao. Ne, prvo treba posao dobiti. Oni te iskoristavaju kao u Hrvatskoj. Ako imaš veliku konkurenciju za ići raditi taj posao, onda opet ne valja. Ako si u Dublinu, možeš imati posao, ne možeš puno stanovati. Poslova, imaš puno konkurencije, ali možeš konkurirati ti. Ako si u nekom gradu ili ako u krugu nema nikakvog posla osim tog posla, i nek se nađu desetorica, ko će obavljati taj posao? Neko mora se maknuti. Ljudi malo to olako shvate i misle da sad ću ja doći pa ću se snaći. Bilo je pitanje od jedne gospođe prije nekoliko tjedana. Kaže, dolazim u Irsku za par tjedana i da li je dovoljno da samo dođem tamo i pa snaći ću se, negdje ću najmit sobu nekom hostelu. Pa neće. Mislim, ne znam kako, ljudi dolaze prilično nespremni. Misle da je to, znači, smještaj ovdje, pa naći ću. Pa ne, nećeš, jer je puno teže nego što ljudi imaju predodžbu. Ja sam i više puta i ponovila da nije dobro da se stvari shvaćaju olako. Ovi naši videoklipovi prikazuju naš život ovdje i nešto ispričamo i općenito. Ali, ponovit ću, ima ovdje ljudi iz Hrvatske, ne mali broj, koji žive bolje od nas, ali to su ljudi koji se bave, recimo, kompjuterima, programeri, IT industrija, tako da ne obična bazična plaća, sigurno, ponovit ću, osim ako ne živite negdje gdje je smještaj jeftin. Ukoliko vi imate 1400 i vaš partner 1400, 2800, znači stan plaćate 600, što je moguće u malom gradu, onda je to sasvim u redu. Ako živite u Dublinu, imate 1300 i vaš partner 1300, živite u maloj sobi koju plaćate 800 i stan dijelite sa ne znam koliko ljudi, to baš i nije idealno. Ali, ako ste uporni, mlađi, možete ići u školu, možete mijenjati posao, imate iskustva ili imate iskustva, znate nešto raditi, što nije baš, recimo, čisto konobarenje ili nešto što zašto ne treba neko veliko iskustvo. Ako ste kuhar, bolji kuhar, možete dobiti veću plaću. A možete ići raditi negdje gdje je ti smješaj i tako. To su ti problemi. Ja se stvarno nadam da će to nešto pomoći
I kao što sam ponovila, više puta smo pričali o tome da Irska nije jedina zemlja na ovoj zemaljskoj. Da engleski govorim drugim zemljama, da se može okušati sreću drugdje, što mi da smo mlađi bi vjerovatno bili otišli negdje drugdje, međutim u našim godinama je u Irskoj za nas bila šansa. Sve je isto, ovisi od osobe do osobe. Ako ti želiš živjeti doma, ako imaš svoju vlastitu kuću, i ako želiš živjeti od 4.000-5.000 kuna, postoji šansa da imaš taj posao i da živiš tamo. Da, nama ti je bilo bitno drugo. Ali pitanje šta možeš očekivati, šta želiš očekivati. Ako si ti mladi, ako želiš imati svoju obitelj, ako želiš da tvoja djeca žive normalno, da budu školovana, da završe neki fakultet ili nešto, da nešto nauče, da mogu normalno funkcionirati u budućnosti, realno, onda je to realno nemoguće. Realno je teško očekivati u Hrvatskoj da će se desiti. Jer Hrvatska u ovakvom stanju, ona ne može normalno opstati. I treba će biti jako teško za mlade generacije koje se tek trebaju roditi. Da. Osim ako se ne desi neko čudo. A ja baš čudesa nisam vidio tamo zadnjih 50 godina. Tako da, ne znam, svijet se mijenja, još malo ćemo se voziti sa dronovima, a ne znam kako će se voziti u Hrvatskoj. Sve zavisi od sreće, to niko ne može znati. Ja imam jednu prijateljicu koja se u 9. mjesecu seli na Maltu. Tako da, kažem, nije samo Irska, definitivno. Ljudi koji su snalazili je puno lakše to prolaze i sve to skupa i koji žele mijenjati okolinu. Ja danas želim biti ovdje, sutra želim biti negdje drugdje. To sve ovisi o karakteru. Ako ti želiš biti samo... Ambicije, ako želiš biti samo doma, onda je to opet druga stvar. Koliko je čovjek ambiciozan, koliko i šta želi, to je bitno. Ajde. Nismo svi isti. Ne. Toliko o tome, eto, nadam se da smo vam nešto objasnili. Slobodno nas pitajte što mislite da vam nije jasno i čak bit će nam i drago da vidimo i vaše mišljenje, da pročitamo i vaše mišljenje, vaše komentare na tu temu. Možete video podijeliti da drugi vide i možete se naravno pretplatiti na naš kanal, da ako vas zanimaju ovakve teme slične i nešto sasvim, sasvim drugo. Eto, toliko o tome, do sljedećeg videa. Bye bye.